županija gospodinu Marušiću na organizaciji 16. susreta Vlade i Hrvatske zajednice županija sa predstavnicima gradova, zajednice općina, saborskim zastupnicama i zastupnicima iz ove izborne jedinice i ove županije. Vidjeli ste da su teme bile one koje su važne za cijelu Hrvatsku, tema prije svega obnove, važna za grad Zagreb, važna za Banovinu, potom sve ono što se odnosi na privredu i pomoć našim građanima i poljoprivrednicima nakon niza elementarnih nepogoda koje su ih pogađale, potom i čitav kontekst trend klimatskih promjena, kao i projekti i natječaji za velika ulaganja u tom kontekstu koje vodi novo ministarstvo zelene tranzicije, a naravno tu su i teme koje su uvijek važne, teme zdravstva i obrazovanja. Povrh odgovora ministara na niz konkretnih upita župana, danas smo na inicijativu niza dalmatinskih župana i obalnih župana u prethodnoj konsultaciji sa vladom i sa ministrom Fuchsom dogovorili da školska godina umjesto planiranog 2. rujna počne 9. rujna. Važna obavijest u cijelom Hrvatskoj, takav je bio dogovor sa svim županima i gradonačelnikom Zagreba, tako da je važno da to mogu planirati naravno i roditelji, a ujedno i svi naši zaposlenici u obrazovanju. S obzirom na trajanje turističke sezone i vremenske prilike. Također, danas smo razgovarali o ovom važnom projektu za revitalizaciju Sisačko-moslavačke županije uz projekt obnove, najvažnije pitanje izgradnje autoceste od nekretnika Siska i ona je sada u završnoj fazi prema informacijama ministra Butkovića i Hrvatske autoceste i Hrvatske ceste dovršit će ove potrebne aktivnosti do sredine rujna i u sredinu rujna možemo očekivati potpuno povezivanje prije svega Siska, ali praktički i Petrinje zbog neposredne blizine autoceste sa gradom Zagrebom uz niz ovih mjera koje i dalje imamo prema građanima Sisačko-moslavačke županije. To će biti izravna gospodarska poveznica i njihovo, kao što je sam župan kazao, praktički integriranje u glavni grad na vrlo brz i siguran način. Također, danas smo razgovarali i o daljnjim rasterećenjima u okviru poreznih reformi koje će pripremiti ministarstvo financija, Vlada predložiti. Želimo da se ovaj trend fiskalne konsolidacije, odgovornog upravljanja javnih financija, povećanja plaća, jačanja standarda, a pritom omogućavanja našim građanima da imaju veću plaću i zbog nižih stopa poreza na dohodak. Mi smo danas predstavili podatke da je negdje 300 jedinica lokalne i područne samouprave koje su imale prirez, njih negdje oko 250, nije išlo maksimalno povećati bivše stope koje su postavili plus prirez, nego su dapače omogućili svojim sredinama da budu veću plaću. I to je itekako dobro i korisno i mi to pozdravljamo, zato što su podaci ministarstva financija na kraju točni. Praktički su svugdje rasli prihodi od poreza na dohodak, to je prihod lokalne zajednice između 20-30%. Slično se događa sa visinom prihoda i u ovoj godini, u razdoblju od prvih 6 mjeseci, kako je se izvijestio ministar Primorac. Najbitnijih političkih tema danas, idući sastanak ćemo na prijedlog Međimurskog župana, gospodina Posavca, održati u prosincu u Međimurskoj županiji. Moram priznati da je odgledao sad nakon 8 godina da su ovi sastanci itekako pomogli i unaprijedili više razinsko upravljanje Hrvatske. Hvala lijepo. Služba ministarstva znanosti, naravno da prema programu određeni broj školskih sati na određenu, pa će se tijekom godine to regulirati. Neće niko biti uskraćen da je dio nastave koje prema pružaju učenicima, ali slučajno to kasnije će da će biti zavarano to značajno. Izvolite. Kada će porez na nekretnine krenuti u primjenu i hoće li to riješiti problem visokih cijena nekretnina trenutno? Mi ćemo što se tiče pitanja stambene politike i uopće temeljnog pitanja. Postoje dva ključna pitanja za
druge strane pitanje stanovanja. I upravo u tom kontekstu potpredsjednik Vlade Bačić je zajedno sa timom, širokim timom suradnika, priprema strategiju stanovanja. U okviru te strategije razmotrit će se ova pitanja koja se sad već nazivaju kao da je porez na nekretnine, ali mi imamo niz poreza koji se tiču imovine građana, neki su lokalni, jedinice porezne kuće za odmah, da je sve to već u nekoj drugoj formi između ostaloga postoje, ali cilj je naravno da dođe do upoznavanja cijena kvadrata stanova i kuća koji su prilično visoki. I upravo to tema s kojom ćemo se najviše baviti u predstavničkom razdoblju, a sve mjere koje ćemo poduzimati, ići će zatim da priuštivost stanovanja bude realna.